Evo, hvala vam. Evo, mene kao bivšeg sportaša dopalo da nešto kažem oko ove teme. Probat ću biti što kraći mogu. Dakle, bez obzira što je svaki zakonski prijedlog nešto što zahtjeva određen trud i bez obzira što je i u ovaj zakonski prijedlog uložen određen trud, u suštini ovaj zakonski prijedlog neće riješiti suštinsko pitanje sporta, a to je održivost financiranja sporta. Dakle, bez održivosti financiranja sporta nemoguće je bilo šta ozbiljno napraviti u sportu. Zbog ovog zakona hrvatski sport neće biti bolji, više djece neće biti u hrvatskim klubovima, hrvatski klubovi neće biti izvrsni i bolji zbog ovog zakona. Jedino što može dugoročno riješiti problem financiranja sporta je jednostavna izmjena poreznog zakona koji predlaže Klub zastupnika Socijaldemokrata. Dakle, riječ je o tome da se 20% poreza na dobit tvrtkama može usmjeriti upravo u pomoć sportu i kulturi. Ta jednostavna izmjena, kakvu imaju mnoge evropske zemlje, će trajno riješiti pitanje financiranja sporta. I s tim zakonom Klub Socijaldemokrata će izaći u narednim danima, jer bez rješavanja pitanja financiranja ne može se riješiti ni pitanje poduzetničke infrastrukture, a samim time ni pitanje plaća trenera. Treneri su ključ uspjeha svakog sporta, oni su nažalost danas potplaćeni, mnogi od njih se obrazuju da bi im se stvarala nelojalna konkurencija, jer drugi treneri koji imaju svoje radno vrijeme od 8 do 4 kasnije treniraju za puno manje honorare, oni na nijedan način nisu zaštićeni danas, a uče djecu onome što bi se reklo da je esencija sporta. Kako da radom, odricanjem, treningom dođu do rezultata i kako da u jednoj fair životnoj igri igraju po pravilima. To je ono što bi se reklo mens sana in corpore sana, u zdravom dijelu zdrav duh, i zato je izuzetna važnost i našeg prijedloga koncentrirati se na održivost financiranja sporta, ali s druge strane kroz ovu raspravu ponuditi rješenja za rješavanje pitanja trenera. I zato ćemo ponuditi, naravno, i to ćemo i u raspravi istaknuti, da se trenerski ugovori potpisuju na minimalno 12 mjeseci. Jednostavno nije ljudski, nije u skladu sa zaštitom ljudskih prava da treneri kojima traje sezona, na primjer, 10 mjeseci, imaju taj prekid u mirovinskom stažu. Zatim tražimo da je trener zaštićen bar djelomično u slučaju otkaza, da mu se da neki otkazni rok, barem 3 mjeseca, da ne završi na cesti. To su ljudi koji imaju svoje obitelji, koji moraju prehranjavati svoju djecu. Također tražimo da se odredi minimalna plaća po rangu natjecanja, jednostavno zbog toga da se ne stvara upravo ta nelojalna konkurencija neprofesionalnih trenera, odnosno ljudi koji su završili tečajeve u odnosu na ove koji se obrazuju. To moramo i to dugujemo tim ljudima. I što se tiče toga, da četvrta stvar, da klub u slučaju otkaza treneru mora podmiriti sva dugovanja prema treneru. To su tek neke stvari koje će omogućiti da sport u Hrvatskoj funkcionira bolje. Dakle, ponavljam, financiranje sporta je ključno. Kroz ove jednostavne porezne izmjene, da 20% poreza na dobit može ići od tvrtki u sport i u kulturu, hrvatski sport i hrvatska kultura mogu doživjeti renesansu. Nije fair da cijeli trošak financiranja sporta snosi s jedne strane država, koja hrvatski sport financira 2,5 puta manje nego evropski prosjek, i s druge strane roditelji koji financiraju 2,5 puta više nego država. Dakle, ne može kompletan trošak financiranja sporta biti na grbači roditelja i države. Dio toga mora se po uzoru na najrazvijenije evropske zemlje omogućiti upravo privatnim poduzetnicima, kako bi bili stimulirani ulagati u sport i kulturu i kako bi sport i kultura mogli doživjeti onaj procvat koji nam treba. Hvala vam. Osvrnut ću se samo, bilo je pitanje vezano za omogućavanje sportske infrastrukture. Dakle, kroz ovaj zakon o sportu, i o tome smo razgovarali i tu malo prije u predvorju, a i u samoj dvorani. Što se tiče sportske infrastrukture i omogućavanja sportske infrastrukture kad je u pitanju izgradnja novog nacionalnog stadiona. Činjenica je da je nogomet naš uz rukomet najtrofejniji sport. Činjenica je da bi mi svi htjeli gledati jedan veliki nacionalni stadion izgrađen, ja bih ga osobno vidio na mjestu današnjeg Dinamovog stadiona, o kojem se 20 godina priča da će se obnoviti, koji je dan danas još uvijek ruglo grada Zagreba. Neki dan sam bio na utakmici, idem redovno na utakmice, i taj stadion stoji neobnovljen. Dakle, ovi trikovi da će se kroz ovaj zakon omogućiti da se nešto obnovi su zapravo marketinške fore koje ne služe ničemu drugome nego stvaranju dojma da će se eto nešto raditi. I stoga je pitanje da li uopće sadašnja gradska uprava
i sadašnja vlada, jer oni to moraju napraviti zajedno, može napraviti veliki nacionalni stadion. Pa možete zamisliti, na primjer, gradonačelnika Tomaševića koji nije u stanju postaviti jedan boks u kvartu u Zagrebu, dakle ukupno ih imamo nula, ili jedan podzemni spremnik za otpad, trenutno ih imamo samo jedan, da napravi stadion. Ili zamisliti predsjednika vlade Andreja Plenkovića koji nije u stanju obnoviti jedan crijep na Baniji ili u gradu Zagrebu da završi stadion. Dakle, to je meni iz ove pozicije nevjerojatno. Ali kad smo već kod toga, imali smo primjer jedne hrvatske vlade, bez obzira na konotacije koje se vežu iz tog vremena, koja je uspjela kroz zakon sagraditi u brzom, ekspresnom roku, vrlo efikasno, rukometne dvorane. Dakle, to je nešto što se može napraviti samo ako postoji politička volja i sposobna vlast. Ova situacija i u gradu Zagrebu i na razini Republike Hrvatske ne ulijeva nam povjerenje da se stadion maksimirski može obnoviti i da se može izgraditi velebni nacionalni stadion u kratkom roku. Prema tome, obećanje ludom radovanjem. Zašto mislite da će privatni poduzetnici su oduševljeni početkom vaše ideje s obzirom na većinu? Pa ne zato jer će im to biti trošak koji će se vratiti u sustav. Dakle, efekt zakona je multiplikativni efekt. Vi na neki način omogućavate im da plate manji porez na dobit ako ulože u sport. Neki će to iskoristiti, koji vole sport, neki neće iskoristiti, ali znate kako se kaže, čula žaba da se konj kuje, pa hoće i ona. To je jednostavno tako. Dakle, kad krene ulaganje u sport, kad poduzetnici budu ulagali u sport, tada će taj val ulaganja u sport jednostavno biti nezaustavljiv. Hrvatski sport će se obnoviti, regenerirati, doživit će preporod i renesansu, kako je možda najviše doživio u cjelokupnoj zadnjoj novijoj povijesti grad Zagreb u vrijeme univerzijade.